Dobro večer svima, balin Varga je na webinaru, nadam se da se čujemo. Evo, evo malo sam smanjio pa mislim da će biti bolje. U Valpovu se previše čulo pa blizu smo pa zbog toga vjerojatno. Ok, evo super. 9.9.2019. godine. Rekli bi Kinezi odličan je datum, za sat vremena će biti 9 sati, 9 minuta i e, po Kinezima ta, ta devetka jako dobro ovaj, jako i dobro zvuči pa znam da su e, mnoge datume pokretanja poslova ono sve na devetke nama je sve jedno, nama su svi brojevi isti i Evo, 34 nas sluša, ovog trenutka 35 i predrag nam se pridružio, negdje mu se pogubio link. Uvijek objavimo svaki ponedjeljak u Facebook grupi, a imate u našoj Facebook grupi Skyway World e, ove informacije. Pa tu onda uvijek možete i vidjeti jer tu stavljamo ovaj plan, mjesečni plan. Evo samo baš da vidim kako se to zove. To su obavijesti. I znam da mnogi to ne vide, pogotovo na mobitelima, ali u obavijestima uvijek to je istaknuto i tu uvijek možete vidjeti znači ovaj naš mjesečni plan info sastanaka i webinara koji su uvijek u ponedjeljak u 8 sati, izuzetno ako baš bude neki praznik, ne znam, Božić Nova godina, onda ili nema ili pomaknemo na, na drugi, drugi termin. Inače, evo, prošlo je ljeto, još u šestom mjesecu smo nešto odradili u Makedoniji i Osijeku, a e, sada počinje 9. mjesec evo mi smo sada neki dan u Osijeku imali prvi info sastanak sutra idemo u Vranje Kristijanija u 6 sati a preko sutra imamo dva važna termina u Skopju pa Ohrid i ne znam koliko su nam makedonski partneri dogovorili do petka ćemo biti tamo i onda sljedeći tjedan utorak Ljubljana srijeda Rijeka, četvrtak Zagreb, to je 17, 18, 19. I onda 24. Subotica, 25. Beograd. Pa evo koliko možemo obuhvatiti sada u ovom devetom mjesecu. I mislim da će još biti jedan termin u Požegi i tu i tamo ovako neki manji termin. Uglavnom, evo kao što i Skyway radi, punom parom i mi smo se odmorili i krećemo. E, evo, ja se ovom prilikom opet zahvaljujem mojim najvećim pomoćnicima za webinar, Kristijanu i Attili, koji to sada e, puno bolje odrađuju nego ja, ali evo ja sam se isto potrudio da skupim neke informacije. Znam da mnogi pratite što se događa na našoj službenoj web stranici, pa informacije tjedno što dobivamo na mail, onda na RSV sistem i naravno u Facebook grupama različito jednostavno čovjek više to ne može ni sve pohvatati, a mi nešto dobijemo informacija od članova upravnih od, upravnog odbora Skyway Capitala i Evo najvažnija informacija koje ja ne volim objavljivati dok se ne bude, ali čisto onako da se znate ravnati, da će krajem 10. mjeseca onda objaviti datum početka 14. faze. E, Junicki je rekao da je da on želi ove godine završiti taj financijski dio. Znamo da se pregovara sa tri e, velika investitora. Po meni dva investitora mogu bez ikakvih problema otkupiti oba dvije faze, znači svih 50 milijuna, ali za sada Junitski je zadovoljan sa e, ovim načinom prikupljanja novca sa malim investitorima. E, ima dovoljno da se završi šarđa. <gled> šarđa u, kod Dubaja treba biti gotova u desetom mjesecu, i onda kreće odmah izgradnja, već ja mislim i ranije, izgradnja ovih 15 km u srcu Dubaja, i kreće oni 25 km od čarđe za testiranje do najveće brzine, s tim da će već i na ovih 2,5 km testirati sve parametre, za Unibus za na, do 500 na sat, samo neće ra, e, do 500, znači samo tu brzinu neće. A sve ovo ostalo će već početi a, raditi, znači od 10. mjeseca. Tako su rekli u Minsku kad smo bili da se taj Unibus, odnosno bilo je dva komada tamo, da se oni prenose u šarđu gdje će odmah početi testiranja. A kad bude još dograđeno tih 25 km, onda će tamo moći razviti maksimalnu brzinu jer treba 10 km da ubrza i onda još, još toliko da, da se smanji. Tako su se dogovorili da bude 25 km za najveću brzinu. Tu će testirati znači, zvuk koji će proizvoditi tako da se još može poboljšati praktično. Jel? Mi znamo da Skyway koristi taj Dassault sistem, 3D sistem koji omogućuje da se otklon 99% grešaka u serijskoj proizvodnji i da do sada nisu imali velikih problema. Uglavnom manje više sva vozila osim Univinda i Unibusa do 500 su dobili već sve dozvole i za javni prijevoz, a mi smo se mogli posvjedočiti i voziti se neko dva puta, a neko i tri puta u Ekotechno parku. Mi smo, vidjeli ste i Atila i Kristijan su pokazivali, vozili smo se u ovom velikom unibusu od 48 mjesta, to je zamjena za jedan autobus, i u unikaru koji ima šest mjesta, i to je baš onako jedno fino, lagano vozilo, koje će po gradu i tako međugradskom prostoru vladati već za nekoliko godina. Mi imamo sreće da smo uspjeli upoznati Skyway prije izlaska na burzu, jer možemo doći do udjela u kompaniji sa puno manje novaca, jer naravno kad izađe na burzu će se trgovati, sa velikim novcima, tu će ulaziti i fondovi, veliki investitori sa 10-100 miliona dolara ili više, a problem je, malo je na burzi sa malim investitorima, kako će tamo kupiti dionice. Ako nemate barem jedno 20, 30, 50 tisuća dolara, onda je to nezgodno i sa malim investicijama nije ni isplativo ulagati. A mi znamo da mi još i sada kupujemo po 3-4 centa, a normalno sa jednim dolarom će krenuti na burzi i to je razlog zašto smo mi uopće i ovdje. Kada pogledamo, mali investitori su u ovaj posao mogli ući na jedan način investiranja koji se zove crowd investing. Tako da mi smo sa 25 dolara mjesečno paketa već mogli dobiti jedan određeni paket udjela koji će biti dionice čim kompanija izađe na burzu. Mi u biti možemo raditi dvije stvari. Možemo biti samo investitori, šutiti i čekati da kompanija ostvari dobit u vidu dividende ili povećanje cijena dionica ili možemo i reći drugim investitorima, na taj način pomažemo prvo i sebi, jer ćemo nešto zaraditi pa lakše otplatiti pakete ili čak i izvaditi novac na svoj bankovni račun, a možemo pomoći veoma kompaniji, jer ako sam ja investirao 100 dolara i našao sam još ne znam, dvojicu, onda sam povećao još 200%, i svima sam povećao šanse da se što prije ova tehnologija izgradi da se napravi i da se ostvari znači onaj naš zajednički cilj. Mi trenutno brojimo oko 400.000 ljudi koji su investirali u ovu kompaniju sa tri različite grane. Mi smo dio od Skyway Capitala. U biti sve tri grane plaćaju istu cijenu. Znači to je kad pređemo u 14. fazu, onda će i u Svigu i u na RSV web stranici isto biti isto će se poveć, isto će i oni ući u 14. fazu. Tako da je SkyV Capital samo jedan posrednik između GTI-a koja je matična kompanija i ona tu ulaže u razvoj, proizvodnju, ispitivanje, promociju na sajmovima i tako je nastao Skyway. To prije dvije, tri godine smo govorili da će tako nastati. Sada možemo reći da je već nastao jer je pokazao puno toga i sada već imamo prava vozila, imamo ciljane projekte koji su u fazi građenja, evo uskoro će šarđa biti gotova pa iduće godine oni predviđaju između 12 i 14 mjeseci, centar Dubaja, najveći izazov će im biti 21 stanica, izgraditi na pijesku. ali kako ta tehnologija izgradnja ostalih zgrada radi u Dubaju, tako će i oni. junitski je puno pričao, govorio je nekih pet i pol sati na Eko festu sada u Dubaju prije par tjedana, i on je govorio kako su i oni jako puno naučili jer jedno je graditi na zemlji, a sasvim drugo u pjesku gdje izbušite rupu do 30 metara i tamo je pjesak. Jel? Znači nema smisla dalje ni bušiti i onda se mora makniti taj pjesak, dovesti pravi onaj pjesak koji nije taj skliski, okrugli i onda se može dalje e, raditi. E, ironično je čuti da dovo, dovo, dovezli su nekoliko tona pjeska u šarđu da bi mogli završiti, jel? a sve rade na pjesku. Ali to je tako, e, zanimljiv je ovaj naš svijet i još puno toga možemo e, naučiti, čuti, vidjeti novosti. Dakle, mi smo sada u samoj završnici 13. faze, Vijetnamci nas jako guraju, oni stvarno, evo bili su u Minsku jedna ekipa, njih 15-20, vidi se na njima, to su izuzetno mladi ljudi, svi su oni u mrežnom marketingu, svi su radili neke mreže i oni su doveli na tisuće ljude, ljudi drže velike motivacijske seminare i stvarno oni, oni rade, ja mislim da oni naprave prometa kao čitava Europa ili možda čak i više. I evo, zahvaljujući tome, mi smo od prve faze od 2014. godine u šestom mjesecu, sada došli evo do završetka 13. faze. Ja još uvijek vjerujem da će Junitski popustiti i da će makar jednu fazu prepustiti nekom većem investitoru, ako ne i oba dvije, ali ja mislim da on sada e, drži konce u rukama, to je moje osobno mišljenje, i on sada razmišlja, kombinira, ako mu zatreba novaca, ako treba završiti, onda jednostavno uvijek može pozvati investitore, potpisati, prodati jednu ili oba dvije faze. Uglavnom, početkom 11. mjeseca ulazimo u 14. fazu. 2,5 km je Maltene sada gotovo u Šarđi i to će biti sada pušteno. E, vi sigurno mnogi se e, čudite zašto nema novih slika e, u Šarđi, jednostavno junitski ne dozvoljava sada dok ne bude završeno. Dakle u devetom mjesecu e, vjerojatno nećemo vidjeti ni sliku osim ako neki turista ne ode pa stavi samo na Face, ali službeno još neće biti i kada se završe te zgrade i 2,5 km, onda nakon toga ide ta nova trasa od 25 km. Ali trasu znate da jako brzo rade, tako da to neće trajati godinu dana, nego će biti svega nekoliko mjeseci. Cilj je da se poveže i Dubaj i da se poslije toga poveže i Abu Dhabi i sve ostale. Jel? Znači, sada krajem desetog mjeseca će najaviti četrnaestu fazu. Mi svi kada kupimo paket dionica, bilo obročno ili odjednom, možemo zatražiti za 10 dolara da nam pošalju putem pošte. Između dva i pet tjedana ćete dobiti na kućnu adresu jedan certifikat. Svaki certifikat košta 10 dolara. Ako naručujete više, onda ostali treći, četvrti može biti 5 dolara, ali se mora skuplja poštarina platiti pa treba izračunati šta vam je povoljnije. Uglavnom ja sam pojedinačno naručivao i sve je bilo u redu. Evo sada je Vladimir Maslov na ovom zadnjem svom webinaru, sada je izašao webinar, mislim jučer da je bio od Aleksa Suhodeva, ali nisam ga slušao jer baš ne razumijem tako ruski, ali dobijemo sažetak ovih dana, onda ćemo objaviti u našoj grupi. Maslova su pitali kada će dio dividende, on je rekao da u 2021. godini od dividendi želi sebi kupiti jedan Unibike. Dakle, po njegovom mišljenju u 2021. će biti već takva dividenda, dobro on ima par miliona dionica, ali da si može priuštiti jedan Univike, jer znate da u Talinu, u glavnom gradu Estonije gdje on živi, da se završava jedan ciljani projekt priprema za gradnju, povezali su i centar grada, željeznički autobusni kolodvor i sada luku, to su još naknadno, zato je možda još godinu dana kasnilo, ali to bi trebao biti jedan od prvih projekata u EU i e, tako da on će kupiti sebi Unibike, barem tako jel, govori. 20% od neto dobiti kompanije, Unitski je obećao da će uvijek isplaćivati u dividendama. Dok god ne prodate vaše dionice, dividende ćete e, dobivati. E, sada je bilo priče o našoj Skyway kriptovaluti e, i da će se moći dionice pretvarati u tokene, pa onda dividenda da će se moći isplaćivati u tokenima. To je jako dobro. Znam da možda mnogi od vas misle sada to je komplicirano, ali kada to bude bilo izvršeno, vidjet ćete da nije nikako komplicirano i puno je bolje da ako dividendu možete dobiti u kriptovaluti, jer valutu na nekoj od burzi možete zamijeniti za bitcoin ili za fiat valutu za svega nekoliko minuta i praktički je vama novac na vašem računu. Da, Dejane, moguće je da bude, ali to u odluku donosi Junicki i njegov najuži krug. Kako da kažem, moguće da bude već i iduće godine dividenda. Ali u 2021. kako je Maslov govorio, mislim ima to na sedam jezika prevedeno i na engleski, mađarski, ako neko bude htio, može dobiti original, on je rekao da on namjerava kupiti Unibike od toga. Ako bude u 2020. onda neće to biti tako velika dividenda. Možda ćemo sa 10.000 dionica kupiti, ne znam, počastiti se za ručak ili nešto to sad. Ovako govorim jer nemam, poda nemam uvida u podatak, u poslovanje i sve uglavnom, evo, što se tiče Indije, tamo su isto počeli opet novi pregovori. Evo sam da kažem da znači, i londonska i tokijska burza je u pitanju, znači na jednu od te dvije burze će prvo, kasnije vjerojatno i na oba dvije izaći i tamo ćemo mi moći te dionice i prodati ako ih ne budemo zamijenili u token. Kratko ću samo reći, znači ovako, znači u Indiji, u Indiji su jako dobre odnose sada sa ovima, sa zelenima dogovorili. Europa je Talin, Indonezija, Indoneziji će radove izvoditi arapski partneri i tako piše u aktu. I tamo će biti nekoliko milijardi dolara. Onda Rusija, isto ima, znamo da pripremaju onaj prsten oko Moskve. E, Vjetnam, za Vjetnam sam razgovarao sada dok smo čekali vožnju Junikaru uni, e, sa Solarom František i on mi je spomenuo da je Vjetnam jako dobar i da će sami investitori tamo sve isfinancirati ne pomjeramo mi mirjena <laughs> e, koliko firma bude zaradila toliko će isplatiti jel znači e, zato sada pričamo o ovim projektima da e, koliko je važno da se ti ciljani projekti počnu raditi znači e, već je pripremljen projekt u vijetnamu e, junitski je rekao da tako je, bili su delegacije za financiranje na Eko Tehnoparku, vidjeli su proizvodnju i ima jedan projekt koji će ti članovi, kako sam ja razumio, financirati znači u, Indiji. Evo to je što se tiče tih novih ciljanih projekata. Mi bi voljeli da u trećem mjesecu kompanija isplati dividendu i to za 100.000 dionica da barem da 5.000 dolara i onda u petom mjesecu da izađe na burzu i da ima jedno 50 ciljanih projekata i super, jel? Ali znamo koliko je i sa jednim projektom ima poteškoća i svih tih silnih dozvola pa onda ovi kočnica pa neprijatelja i svega, ali vi trebate vidjeti da koliko je firma napredovala. Onaj ko je bio u Minsku, mogao je vidjeti koliko se u odnosu na godinu dana samo tamo pripremilo i prezentiralo nama što su sve pokazali ove tehnologije. Na kraju 15. faze, će implementirati mnogo brzih staza, to znači ovih hiper staza, koji će ići do preko 1000 km na sat. Znači to je plan za to. Da vidimo šta ima ovdje još novo. Ovo je isto zanimljiva informacija, ako niste znali da je Skyway tehnologija odobrena od strane Ministarstva prometa Ruske federacije, to znači da su oni priznali jedan novi način, novi način transporta i to je jako, jako važno jer jedna tako velika, ozbiljna zemlja kada je to napravila, to im je jedna velika odskočna daska, ne samo... U Rusiji nego i dalje. Jel? Kompanija je puno toga napravila, sada imaju 36 zgrada i objekata, više od 300 tisuća raznih strojnih jedinica, 32 automobila desetina tisuća alata instrumenata. Nematerijalna imovina se procjenjuje na 2,7 milijuna dolara. Onda imaju novčani fond u iznosu od 56 milijuna američkih dolara. A to je ekvivalent sredstvima koje je na raspolaganju Minskoj tvornici Belarus, drugi najveći svjetski proizvođač mehanizacije. Baš smo prolazili tamo dva puta imali smo taksistu koji je volio pričati pa nam je bio i vodič. I naravno je jako modernu tehnologiju. Industrijska postrojenja na površinu većoj od 10.000 kvadratnih metara. Onda pet demonstracijskih kompleksa, to smo se uvjerili, svugdje se nešto vozilo. A šesta se gradi, to je ona za teretni. To nije bilo još gotovo sad kad smo bili. I Tehnopark su uzeli zakup na 100 godina. Dizajnirali su 11 različitih željezničkih i električnih automobila. Ne znam, je latila to rekao. Unimobil prodaju, odnosno licencu. Traži se proizvođač jer neće u tom smjeru oni ići tako da će neko otkupiti licencu i onda će Unimobil moći se proizvoditi. <gled> Dizajnirali su taj Unilight automobil koji je baš onako dobro izgleda i mnogi su ga mogli voziti tamo. Više od tisuću kvalificiranih inženjera u jednoj kompaniji. Kad to kažete, to je rijetko u našim zemljama tu da i neka kompanija ima tisuću inženjera. Ja ne znam jel Končar ili ili tako neke kompanije da li ima u Srbiji ili gdje imaju tisuću kvalificiranih inženjera. Imaju više od 60 patenata, u Emiratima su isto sada zaštitili. I evo sad je Junicki govori o ovom Unibusu za najveće brzine. I za 2 dvije do dvije i pol godine ćete moći vidjeti brzine u Emiratima gdje će ići o 1000 km na sat. To će biti u znači prvi 60 km će se u Abu Dhabiju graditi. Tvornica za serijsku proizvodnju je gotova i kako budu stizale narudžbe sada u Emiratima za Dubai i za Šarđu, oni mislim da su Unicar i Unibike, tako je, ta dva, ta dva vozila će početi serijska proizvodnja. S time da Unicara ima različitih izvedbi i Unibusa će biti od 24 sjedala, će vlastitu kupaonicu i juri će 500 km na sat, i to će isto sada uskoro početi e, proizvoditi <clears throat> mislim stvarno jako puno toga se događa i mi koji smo bili tamo smo bili jako iznenađeni uglavnom je sve u tom, e, tom eko tehnološkom parku pol tisuća ljudi najbolja je bila organizacija ove godine mi smo sad treći puta bili e, praktički svi su se najmanje dva puta mogli provozati i evo to je ta tvornica u minsku znači serijska proizvodnja sklapanje montaža znači oni i proizvode i montiraju od od nule znači do finalnog proizvoda koriste tu u tehnologiju evo sad možete vidjeti ovaj vip Unicar kako izgleda u stvarnosti i on će se isto sada uskoro prevesti, znači sad deveti ili deseti mjesec u Dubaj i onda će e, ovi Arapi moći pregledati to, testirati i onda naručiti novih 20, 30, 50 komada koliko im bude trebalo. Oni su jako oduševljeni sa Junitskim. A, ono što je jako važno, Junitski je sada 100% mogu reći svoje snage, to je baš iz pouzdanih izvora sa ljudima koji su bili tamo sada na pregovorima. Da sve se radi znači samo za Dubaj. Znači, oni sada neće e, forsirati ni jedan drugi ciljani projekt. Ove godine e, žele pokrenuti. Sljedeće godine dogotraje traje Expo na ekspu će biti sva vozila znači predstavljena imat će jedan ekskluzivan štand i žele dok je ekspo završiti taj ciljani projekt u gradu 15 km i to prikazati svijetu taj ekspo u Dubaju je središte biznisa, znači sve velike ozbiljne kompanije će biti prisutne i oni se žele prikazati u najboljem svjetlu i da evo kako je Junicki rekao da će snimiti znači potpisivanje novih ugovora prvo 10 milijarde i na ekspu sljedeće godine 50 milijardi ili više to je to možete ako ste da evo ja sam to sebi zapisao znači ovako kada odete dakle imamo još jedan cilj kada odete 2020. godine na International Expo u Dubai, moći ćete vidjeti izložu prilikom potpisivanja ugovora za 50 milijardi dolara ili više. A do tada će biti u potpunosti spremni, Imat ćemo proizvodne pogone za serijsku proizvodnju, elemente željezničkih i niza šankova, ne samo u Bjelorusiji, nego i u drugim zemljama. Onda u sjevernoj regiji, ovo što sam govorio za Rusiju, i naravno u tropskim područjima. I Skyway je identificiran kao partner stručnjak za UN održivi razvoj u odjeljku pametnih gradovi. A to je isto naša domena, znači i izgradnja pametnih gradova. Evo pogledajte samo unutrašnjost. Evo mi smo bili sada i 2016. i 2018. u Berlinu i mogli smo vidjeti ta željeznička vozila na sajmovima. Ja mogu reći da nijedan nije tako moderan. Što se tiče tehnologije zaostavi, jer to je stara tehnologija a unutrašnjost i sve, i niko ne vjeruje da su to Bjelorusi. Svi misle da je to, ne znam, da je to Japan ili Njemačka ili neka druga zemlja. Jednostavno, Junitske stvarno okupio jednu veliku ekipu i Bjelorusi su izuzetno, prvo što je sve čisto tamo, izuzetno su precizni ti stručnjaci i evo, mogu se naticati stvarno sa vrhunskim stručnjacima bilo gdje iz svijeta. Evo tu smo mogli vidjeti kako se mobil vozi i vidjeti svu tu tehnologiju. Oni su nama dočarali Eko Park da se osjećamo u jednom modernom pametnom gradu. Dakle, mogli smo vidjeti tamo dječja igrališta, pa dio za odmor, vrhunsku tehnologiju vozati se sa tim vozilima napravili su stanice mislim evo baš sve čestitke u odnosu na prošlu godinu kada nije bila tako dobra organizacija mogli smo i tada vidjeti ali ovo, ovo sada je stvarno bilo nešto ekstra evo ja sam baš želio imati jedan snimak sa tim skypodom podom jer do sada ga nismo mogli vidjeti uvijek je bio negdje izložen, negdje e, tisućama kilometara dalje, A ili Dubaj ili Minsk, i evo sada smo imali prilike znači, i vidjeti ta vozila, pa nova vozila, ova plava za poljoprivredu i za šumarstvo, i rekli su da imaju naruđbu, da će uskoro isporučiti, to znači da će i trasu raditi, mislim 20 ili 30 komada tih vozila, i to baš u Bjelorusiji. Evo, na, mi smo posjetili naša ekipa, malo se uživalo, sjedilo, slikalo. E, ja mislim da svaki investitor jednom treba otići u Minsk. E, znam i to da svaki, svake godine će uvijek biti sve više i više, ali jednom treba osjetiti tu atmosferu i... E, vidjeti, znači, u životu tehnologiju, jer evo, dolazi iz čitog svijeta, znači, od Vijetnama, od e, Južne Afrike, pa skroz gore, Švedska, Finska, njima nije tako daleko, Južna Amerika, znači, stvarno su bili odasvod evo, naša mala ekipa, koje smo se držali zajedno, pa onda i na seminaru, možda se već vidjeli te slike, ali evo, ostavio sam u ovoj prezentaciji na seminaru ništa ekskluzivno nije bilo, to je više bila onako jedna jedan zabavni program i malo ekskluzive su nam malo laser laserski show i tako pokazali. Mene je više fasciniralo e, ovo što smo vidjeli u Eko tehnoparku i stvarno je bilo dobro da se to moglo sve razumijeti i vidjeti kako to sve izgleda. Uglavnom sam zadovoljan uh, sa tijekom i uh, ovo što će se sljedeće godine dogoditi pa potpisati novih 50 milijardi pa Vjetnam kada krene onda će to biti stvarno uh, stvarno dovoljno da kompanija stane na svoje noge. Uglavnom, da se vratim ponovo na ono što nas zanima, naš junitski sada kalkulira. Ako on sada bude vidio da je to 99%, 99% sigurno sa tim potpisima i sve, on kalkulira i najradije ne bi htio prodati. Znači 14. i 15. fazu. Znači on će sada vidjeti ako iz tih ciljanih projekata dobije novac, onda može zatvoriti reći, evo ga, zatvaramo 14.15. ne prodaje se, ali normalno sada, dok god to ne bude, moramo ići svojim tokom, svojim planom. I ja, ja tako vidim ovaj, ovo, ovo investiranje. Ako potpiše sa 50 milijardi pa onda naravno da ne, ne želi prodati. Zato će i ponuditi sada reotkup polako, ali vi znate da po zakonu oni ne smiju raditi reotkup ako kompanija nije u plusu znači ako nije zaradila. Oni po zakonu ne smiju uzeti od jednog investitora i dati drugom investitoru. Znači to je strogo zabranjeno i to bi bilo onda ponzi šema i to, to nijedna država to ne podržava. <clears throat> Iz tog razloga kompanija mora zaraditi i onda od te zarade onda smije ljudima isplatiti onima koji ne mogu ili ne žele dočekati burzu ili dividende. I to je, to je meni drago da oni tako rade i da ne žele ništa mutiti, jer ova kompanija mora živjeti barem 100 godina. Znači, barem, barem naši unuci moraju, moraju živjeti još od dividende i da ne prodaju svoje dionice. Evo, tehnologija ide naprijed, e, vidjeli ste u onom videu na početku webinara kako Unitski testira e, ovaj Unibus. Kada trči onda ide za njim, kada stane onda stane i Unibus, može se vratiti. Dakle, to su ti senzori koji nisu neka velika novost naravno, ali... E, hoće prikazati da su i tu tehnologiju sigurnosti stavili, a to je jako jel, važno danas. Jer Skyway ide za brzinu i sigurnost. I da bude povoljna cijena putovanja. Evo Sad sam čitao jučer jučer da, da koliko na Njemačkoj su radili ispitivanje i koliko su oni više za gradski prijevoz za vožnju. Jer oni su već ekološki svjesni i oni znaju da ti ekološki električna vozila, jel, naravno tu se nije mislilo o skyway još, valjda ti novinari koji su radili ispitivanje nisu ni ne poznaju Skyway tehnologiju, ali sve više ljudi želi brzo sigurno putovati i da bude i ekološko. Znači one stare autobuse, dizelske, sigurno će se brzo brzo izbaciti. Evo, čitao sam i to da u emiratima, nafte ima još za sljedećih maksimum 15-20 godina. Znači, nije čudno da se i oni okreću obnovljivim izvorima, dok ima još puno novaca, tako da, se, da budu spremni. I, mi smo upravo tu počeli graditi, evo sada već šarđa dubai Abu Dhabi. To je dobro imamo tamo otvorenu filijalu u Emiratima, pregovori se stalno rade. Mi smo njima trebali dokazati da ova tehnologija funkcionira ne samo u Bjelorusiji, nego i u Emiratima, u užarenom pjesku gdje je u zraku sol, gdje pjesak neće smetati na tračnicama, i gdje će te kupole ili kako oni to kada Google prevodioc prevede mahune, misli se na Unicar. Kada u tim mahunama bude temperatura 22, a vani je plus 60. A znate kako je u autu kad nam je vani plus 30, onda vam je u autu 50-60. Tako da. Oni su vjerovali Unitskom i rekli su evo vam zemljište, gradite, napravite, dokažite nam i imat ćete više e, od 50 milijardi e, odmah u prvoj narođvi. I junitski će to sada dokazati, već Šarđa dokazuje, zato je Šarđa i građena, a pogotovo sada komercijalni u Dubaju i onda na njim ne preostaje ništa drugo nego da odriješe svoju kesu da malo dublje gurnu ruke u svoju riznicu i da naprave za 50-150 milijardi dolara novih ovih e, trasa. Junitski je rekao za kriptovalute da će izaći kada prvi ciljani projekti se budu financirali. Tako da ja mislim da neće ove godine oni izbaciti, ali će se moći mijenjati dionice, što ja opet kažem ne, nemojte to raditi jer nije isplativo. Ako budu za 10 centi sada prodali, prvi je bilo rečeno 50, onda 100.000 dionica dobijete 2000 tokena, to je 200 dolara. Ja 100.000 dionica ne bi dao za 200 dolara, ni za 2000 ne bi dao, <tak> Tako da po meni to nije isplativo, jer kriptovalutu žele izbaciti na tržište kada bude moglo imati realnu vrijednost. Ako se s njim financira ciljani projekt i taj ciljani projekt donese neku dobit, onda će kriptovaluta i vrijediti na tržištu. Evo, na svu sreću sam malo i upoznat, sa tržištem kriptovaluta, nisam ekspert, ali evo najosnovnije, i vidim da je 99% kriptovaluta da visi i da nema poleđinu, nema zlata, nema projekata i sva ona obećanja kada smo kupovali naravno jel, pakete i onda kada je izašao van na neku od mjenjačnica pa jednu, drugu, treću oh, dali, dali smo 1000 dolara a sad nam vrijedi 100 ili 200 dolara. Jel? Znači, nije bilo isplativo pomagati kompanijama. Jer nisu završili za e, to je jedan od glavnih razloga zašto Skyway još nije izašao. E, Mohamed ovaj, bin Rashid al Makhom je vladar Dubaja i njemu su prikazali projekte, između ostalog i Skyway, tako da je on odobrio i to je baš za Dubaj. <tip> Ovaj momak, malo jači momak koji potpisuje ugovor, trebate znati da je on vlasnik jedne velike, najveće građevinske kompanije u Iraku i on je potpisao da u Iraku i u okolnim zemljama njegova kompanija može raditi izvođenje radova. Tako da evo doznali smo znači što je to. Nije novi projekt u Iraku, nego njegova kompanija će raditi završne radove. I to je Abu Dhabi, znači, to što smo rekli novi 60 km i to isto je rekao Junitski da ove godine treba početi. Znači, gradnja za hiperbrzine. I naravno dolaze tu pametni gradovi, tu ima jako puno posla. Uh, ono što junitski sada sa ovih tisuću ljudi, inženjera, projektanata radi, uh, koliko je meni poznato, oni su 98% zatrpani, rade punom parom, dvije smjene svakako i, i povuko je mnogo ljudi u Dubaju tako da se radi maksimum. Ako budu htjeli još veći posao i proširiti, oni moraju tu početi zapošljavati na tisuće ljudi, jer takvu jednu kompaniju voditi nije dovoljno za, za tisuću, tu treba desetka tisuće i njegov plan je za deset godina sto tisuće ljudi ti zaposliti, ali evo, neka krenu, meni je draže da u Emiratima rade koji će, gdje će Puno više tisuće puta veći pristup ljudi ima za vožnju nego u nekim europskim zemljama gdje će, gdje će nama biti super vidjeti lijepo, ali nije isto jednom danu provesti 50.000 ljudi ili 700. Jel? Tako da evo, i to su govorili isto da imaju toliko projekata da više jednostavno i ne primaju više jer, jer jednostavno nemaju gdje sa time znači nemaju ljudstva i to je istina to je stvarnost pa neka rade evo dubai neka krene i zato i su angažirali zato su već i napravili zgradu da bude akademija u Šarđi gdje će obrazovati ljude, znači jedan dio ljude će morati zapostiti tu struku da angažiraju nove mlade tehničare, projektante koji će raditi na, na ovome projektu da, da, da se može to povećati. Evo to je taj dio oko Dubai Mola i Jumeira centar, gdje će biti tih 15 km ali htio sam pokazati htio jednu sliku van ove prezentacije e, u minsku i gdje se to sve nalazi ovdje je naš hotel belarus gdje obično budemo to je u samom centru grada na jednom prekrasnom jezeru a gdje je ova bjeloruska nacionalna knjižnica preko puta je ured u minsku Uh, tu je Zračna Luka, Minsk, a nekih 65 km dalje je Marina Gorka. Ili oni u Rusi to zovu <clears throat> Marina Horka. Dakle, evo, to se sve tu nalazi u okolici Minska. I uh, evo, mi smo, znači, bili tamo. Evo, i knjižnicu smo vidjeli, jedino, evo, da, zaboravio sam tvornicu. Tvornica isto tu blizu nacionalne knjižnice Ovaj, sljedeći put ću staviti tvornicu imam i tu adresu isto jel? evo to smo rekli pa evo sa mnogo ljudi sam razgovarao i pošto ovaj Skype će tek sada početi graditi većina ljudi je odlučila da ne ide u 11. odnosno 12. mjesecu na krstarenje i da ne posjetimo dubai nego da prebacimo na sljedeću godinu. Jer samo šarđu vidjeti tamo dobili bi mi, već smo dobili usmeno obećanje da se možemo i provozati i sve. Ali ja bih više volio da mi vidimo taj Skypod centar 15 km i da napravimo jedan krug u tome a to bi onda tek sljedeće godine, znači krajem sljedeće godine ili makar da vidimo gradnju, evo dogovorit ćemo se. Tako da mislim da nećemo organizirati onda to krstarenje, Sada je već malo postalo i skuplje, došlo bi negdje oko 1050 eura sada kada bi to organizirali. Nevjerojatno, ali ta krstarenja treba godinu dana, deset mjeseci unapred rezervirati i onda vam je puno, puno jeftinije, jel? Isto kao i ljetovanja. E, taj Jumeira centar, to smo vidjeli, <gled> imamo još 10 minuta, pa evo kratko ja ću to smanjiti na nekoliko minuta, kako se može investirati u Skyway, jer neko možda od vas danas prvi puta sluša ovo, pa je bilo možda više riječi za one koji su već naši članovi, ali netko će poslušati ovaj webinar za tjedan, dva, za mjesec dana, pa da zna kako može investirati u Skyway, naravno. Svatko od nas ima mentora i mentor je ta osoba koja će vam pomoći kako da se registrirate, da verificirate račun jer mi svi moramo biti pravi ljudi, istiniti ne mogu biti izmišljeni računi jer ide na ime, znači dionice idu na ime. Imamo različitih paketa od 15 dolara do 150 tisuća. Neki paketi se mogu kupiti odjednom kao recimo Inotrans, 1000 dolara, a neki mogu i na rate, od 2 pa 10 rata, tako da si svako može izabrati paket koji njemu odgovara i koliko sebi može priuštiti. Znači paketi Inotrans od 1000 dolara dobije se 35.000 tisuća dionica, ako ga drugi put kupite, dobijete 42, treći ili više puta 50.000 Dionica. Ako netko želi, može si registrirati u svom back officeu djecu, maloljetne osobe, znači od bebe do 17 godina i na njih kupiti paketi za djecu, znači kid i studentski paket 65 dolara ili 150 dolara mjesečno, to su paketi na 9 mjeseci. Za premium investitore su pripremili pakete od 25.000, 50, 100 i 150.000 dolara jednokratno ili 500 dolara mjesečno, 1000, 2,5 ili 5.000 mjesečno, znači na 10 rata a za male investitore su paketi od 250 dolara koje možete platiti na 10 mjesečnih obroka. Znači 25 dolara mjesečno. Tu uvijek je bolje platiti prve dvije rate odjedno i onda imate još 8 rate jer dobijete još dodatno bonusa. Inače svaki investitor koji se registrira i u prvih 7 dana imate jedan brojčanik, odbrojavanje, ako platite bilo koju, makar prvu ratu paketa, dobit ćete još dodatno 10% bonus dionica. Senior paket je 500 dolara, možete ga platiti na 10 mjesečnih rata od 50, ili stabilni 100 dolara mjesečno 10 mjeseci, ili biznis 200 dolara mjesečno 2000 dolara i dobijete 72.000 dionica. Ako netko želi, može otvoriti i drugi paket, i treći, ali je poželjno da plaćate na vrijeme. Jer ako ne platite na vrijeme, izgubit ćete bonus dionice. Ako 24 dana zakasnite, onda vam se vraća na vaš share račun i od tamo možete kupiti samo iz tablice. Sa malo lošijim diskontom. Još uvijek su ostavili ovaj paket od 1000 dolara jednokratno, gdje možete dobiti 40.000 dionica. Evo to je tablica. U tablici se kupuje znači, paket od 15, 30, 50, 100 do 150.000 dolara jednokratno. Ako vam je vraćen paket, niste plaćali, onda ovdje možete kupiti, ali jednom na chatu možete zatražiti da vam se reaktivira, ali drugi put vam ne mogu nitko, ne može vam nitko reaktivirati. Evo tokenima, znači priprema se, ali još uvijek nisu stavili u prodaju. Kada izađe na burze, onda će biti na nekoliko burzu, burzi, a sa tokenima će raditi ciljane projekte, znači transport i građevine financirati solarne elektrane, te eko kuće, blockchain platformu i ostalo. I kad dođemo na sami kraj, možemo vidjeti da imamo stvarno jednu odličnu šansu, još uvijek imamo mogućnost investirati u Skyway, pokazalo se da je realan projekt i može postati jedan veliki gigantski div kao ove kompanije koje možete vidjeti na ekranu. Uglavnom, budućnost je pred nama, trebamo malo strpljenja, trebamo pomoć kompaniji, pa zato i radimo ove ovaj u reklamu, da se što prije skupi, da što prije dođemo do 15. faze, da počnemo graditi što više ciljanih projekata, ali ovo je stvarno jedan veliki projekt, to nije samo jedan ili dva auta, pa imamo asfalt pa vozi, nego ovdje se radi o kompletnoj infrastrukturi, o kompletnim pametnim gradovima, izdavanje vlastite kriptovalute. Evo vidite sada tisuću ljudi, sutra će biti deset, preko sutra sto tisuća ljudi zaposlenih i ovo će biti jedna moćna kompanija i mislim da sada jako malo ljudi sumnja u to. Pa i oni koji su bili najveći skeptici i koji su sumnjali, općenito da li će se to vozilo moći kretati na tim šinama, Sada svi mogu otići u Minsk za mjesec dana, mjesec i pol u Šarđu, Dubaji, provozat se sa ovim vozilima i sada onda to je kraj priče i to je to. Znači da je to sve napravljeno. Stvarno je i realno. Evo ja bih toliko imao za večeras. U sljedeći par tjedana ću se sa mnogima od vas vidjeti. Biće mi drago da se nakon par mjeseci ponovo vidimo, družimo razmijenimo iskustva i, i drago mi je da imamo jednu tako pozitivnu atmosferu. Trudimo se da damo informacije iz prve ruke i da, da pomognemo koliko je u to u našim rukama i našim moćima. Želimo svima ugodnu večer, puno dionica, puno poslovnih partnera, puno novi značkica, šampanjaca i diploma. Hvala lijepo i laku noću.